Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Prema drevnim vjerovanjima, koja je istraživala i moderna znanost, svi pripadamo eteru ili polju najfinije energije stvaranja u koju se uvijek vraćamo. U njemu su zapisana sva iskustva i lekcije koje ćemo ikad učiti i tako duhovno napredovati. Premda svaki čovjek želi iskušavati stanja poput radosti, zadovoljstva, ljubavi i mira, katkad nam se sve to iz perspektive realnosti u kojoj živimo čini nedostižnim. Osjećamo da smo zapeli, vrtimo se u krug, te nam se nerijetko isti neželjni obrasci ponavljaju cijeli život. Ili nam neko vrijeme sve ide kako treba, a onda se iznenada dogodi neko traumatično iskustvo, neki nenadoknadiv gubitak i cijeli naš život odjednom dobije gorak ukus. Negdje u sebi slutimo da sve to nije slučajno i da za sve što nam se događa postoji razlog. On se krije u knjizi života, u kojoj su prema duhovnim mudracima zapisane sve životne tajne. U hinduističkoj tradiciji ta knjiga života poznata je pod nazivom Akaša, što u prijevodu sa sanskrtskog znači eter. Naime, osim zemlje, zraka, vode i vatre kao četiri elementa kroz koje se univerzalna energija manifestira u materijalnom svijetu, hinduisti poznaju i onaj peti, eterički, koji postoji u duhovnoj dimenziji. Kao peti element, akaša je najfiniji oblik univerzalne energije stvaranja. Ona je maternica života, prostor sveprisutnog, sveprožimajućeg duha, polje beskrajne energije i svjetlosti koje svemu daje život. U tom polju sve počinje i sve se završava. Pod različitim imenima akašu poznaju gotovo sve tradicije, od istočnjačkih do zapadnih, pa i sama kvantna znanost, a često je nazivaju i astralnom svjetlošću, kolektivnom svijesti ili pak prostorom univerzalne duše. Naime, vjeruje se da polje akaše sadrži energetski zapis cijelog univerzuma, od trenutka njegovog postanka sve do danas. Sve što je se ikad dogodilo ili će se dogoditi, tvrde duhovni mudraci, zapisano je u ovom golemom polju informacija, svojevrsnom internetu univerzuma. Sve što smo prošli od prve inkarnacije do danas. U tom polju svjesnosti zabilježeno je kompletno kretanje sunčeva sustava, cijela povijest Zemlje sa svim njenim klimatskim, geološkim i morfološkim promjenama, ali i povijest čovječanstva. Tu se kao svojevrstan folder nalazi i energetski zapis svake duše koja postoji u svemiru, pa tako i nas samih. U našem su akaša zapisu zabilježena sva iskustva kroz koja smo kao duša prošli. Sve naše misli, emocije, bilo konstruktivne ili destruktivne. Sve odluke koje smo donijeli i akcije koje smo poduzeli od svoje prve inkarnacije do danas. Za njegov smo sadržaj sami odgovorni, a ono što smo u njega zapisali neka je vrsta naše karme.
Naime, njegov će sadržaj odrediti i naša buduća iskustva, ograničenja s kojima ćemo se na osnovi toga suočavati u ovoj ili nekoj budućoj inkarnaciji, ili pak mogućnosti i prilike koje će nam život pružiti. U duhovnom svijetu iz kojeg potječemo, okruženi smo energijom visokih vibracija, poput mira, bezuvjetne ljubavi i podrške. No u potrazi za različitim iskustvima naša duša ulazi u materijalni svijet koji je energetski puno grublji i u kojem vladaju drugačija pravila. Tako primjerice na zemlji učimo da se za ljubav moramo izboriti i da ćemo je zaslužiti samo ako pristanemo na određeni model ponašanja. Ta borba za ljubav često je popraćena nizom emocija, nižih vibracija, poput tuge, ljutnje, straha ili ljubomore, koja nas odvajaju od vlastite izvorne vibracije. Toliko za sad, ako želite još na ovu temu pišite mi dole u komentarima. Pa i ako želite da naučite kako pristupiti ovom energetskom polju i kako izvući informacije iz njega, mogu napraviti jedan video o tome ako vas to stvarno zanima. Pišite mi. Hvala na gledanju i čao do idućeg videa.